Dobar dan svima i dobrodošli u novo izdanje Učimo kardio. Danas ćemo se obratiti liječnicima obiteljske medicine na temu EKG pretraga u post-COVID dijagnostici. Veliki pritisak na zdravstveni sustav ima za posljedicu da mnogi pacijenti sa poremećajima na radu srca i krvožilnog sustava ne uspijevaju biti prepoznati na vrijeme. Smatra se da su potrebni posebni alati, no dobra vijest je da se dobar dio alata već nalazi u vašoj ordinaciji. Ukoliko imate digitalni EKG sustav i računalnu digitalnu obradu EKG signala, vjerojatno ste u mogućnosti brzo prepoznati prve znakove koji mogu upućivati na virusni miokarditis, ishemiju ili infarkt. Lijekovi također mogu doprinijeti nepravilnom radu srčanog mišića, no ne brinite. Najnovijim metodologijama moguće je i ručno i automatsko mjerenje. Dijagnostička obrada pacijenta je uvijek višedimenzionalna i iskustvo nas uči da korištenjem raznih mjernih sustava i usporedbom više parametara prava slika o zdravlju pacijenta je puno kompletnija, a terapija je sigurnija i učinkovitija, jer zdravlje pacijenta je uvijek na prvom mjestu.